Dobrodošli na preskonferenciju socijaldemokrata. Dakle, napomenut ću nekoliko važnih stvari prije nego što krenem na samu bit onoga zbog čega smo sazvali preskonferenciju. Kao što znate, 1. listopada u gradu Zagrebu na snagu je stupila nova odluka o javnoj usluzi sakupljanja komunalnog otpada. Čistoća i grad Zagreb naravno da nisu stvorili sve potrebne uvjete za provedbu nove odluke, ali su nametnuli obvezu pogotovo zgradama financiranja vanjskih boksova i to iz pričuve. Što se tiče tih boksova iz pričuve, njihove su cijene zbog najave kazni itekako narasle, čak i do 3 puta, i kada se skupe sve potrebe zgrade sa svim spremnicima, govorimo o iznosima od čak 200.000 kuna po zgradi. To je velik novac i zbog toga su jednostavno zabrinuti građani pisali i nama socijaldemokratima, pogotovo nama u gradu Zagrebu, i imali smo brojne upite oko legalnosti samog financiranja tih boksova iz pričuve zbog zakona o vlasništvu i drugim pravnim stvarima. Tako da sam ja kao zastupnik prve izborne jedinice, dakle zastupnik iz grada Zagreba, a onda i predsjednik zagrebačkih socijaldemokrata, poslao upit Ministarstvu pravosuđa i uprave još 24. listopada o legalnosti financiranja tih boksova iz pričuve, budući da se boksovi nalaze ne unutar same stambene jedinice, ne unutar samog vlasništva, nego na vanjskom prostoru. Samo Ministarstvo pravosuđa i uprave dostavilo je ovaj tu odgovor, dakle, koji ću vam sada pročitati samo djelomično, kasnije ću vam to podijeliti. Prva stvar, stavkom 4 članka o zakonu o vlasništvu određeno je da su dopuštena samo ona plaćanja iz pričuve koja su učinjena radi troškova održavanja, poboljšavanja nekretnina ili otplatu zajma, te je dopušteno provoditi na zajedničkoj pričuvi samo radi podmirenja tih tražbina. Dakle, to je prvi dio. Drugi dio je iz navedenog proizlazi da je postavljeno pitanje nije izričito regulirano zakonom o vlasništvu, budući da zakon o vlasništvu predviđa namjenu sredstava zajedničke pričuve isključivo za troškove održavanja i poboljšavanja nekretnina u suvlasništvu tih vlasnika, te za otplaćivanje zajmova za pokriće tih troškova, ali ono što je ključno, ali ne i za troškove posebnih građevinskih konstrukcija na zemljištima u tuđem vlasništvu, odnosno grada, kako se navodi u postavljenom pitanju. Dakle, izričito su napisali da nije moguće financirati boksove iz pričuve. Također, predmetno pitanje nije regulirano niti uredbom o održavanju zgrada, a izvješćujemo vas da vezano uz navedenu problematiku od strane grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, podružnice Čistoća i gradskog stambenog komunalnog gospodarstva, nije čak ni zatraženo mišljenje ovog ministarstva u pogledu primjene odredbi ZV-a, odnosno uredbe o održavanju zgrada. Dakle, ukratko, ne postoji zakonsko uporište da se građanima uzme novac iz pričuve za financiranje vanjskih boksova, a da stvar bude gora, nitko iz grada Zagreba jednostavno nije ni pitao ministarstvo o legalnosti takve odluke, zatražio mišljenje ministarstva, tako da jednostavno ja na ovaj način sada moram, nažalost, raditi posao gradonačelnika grada Zagreba, i to baš ususret sjednice gradske skupštine. Očito je riječ o totalnoj nepripremljenosti, i ono na što ću pozvati, ja mogu samo pozvati resornog ministra Filipovića, koji je zadužen za pitanje rješavanja otpada u gradu Zagrebu, da zaustavi ovo nezakonito kolo koje vode zajedno grad Zagreb, gradska podružnica Čistoća i GSKG, te donese jedinu ispravnu odluku, a to je da se ukine zapravo ova odluka i prisili grad da se namiri šteta svima onima koji su do sada platili boksove iz te pričuve i na taj način jednostavno svoje kućne budžete izložili ovoj nezakonitoj odluci. Mi socijaldemokrati još smo u listopadu i ja osobno predložili da upravo zbog toga što ne postoji pravno uporište, bi se boksovi trebali upravo financirati iz sredstava pružatelja usluge, dakle iz sredstava Čistoće koja je u vlasništvu grada Zagreba, jer s jedne strane u centru grada prema najavama postavljat će se podzemni spremnici za otpad, do sada je postavljen duže samo jedan, i to kao pilot projekt, kasnije natječaj poništen zbog sumnje na namještanje, a s druge strane, dakle, u drugim dijelovima grada Zagreba ti boksovi bi se trebali postavljati o trošku građana koji žive u stambenim zgradama. To jednostavno nije fair, to su dvostruki kriteriji i to diskriminira građane grada Zagreba, i upravo zbog toga mi smo tražili i tražimo još uvijek da se boksovi postave
upravo o trošku pružatelja usluge, a to je gradska čistoća. Negdje na tom tragu, nedavno sam pročitao i u medijima da je zastupnik Petek, meni se čini, u Gradskoj skupštini grada Zagreba, također predložio postavljanje boksova o trošku grada Zagreba, tako da je ususret ove gradske skupštine u četvrtak i ovaj odgovor ministarstva koji ću proslijediti gradskim zastupnicima u Gradskoj skupštini dobar vjetar u leđa tom prijedlogu. Što se tiče samog sustava upravljanja i gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu, moram se osvrnuti na nekoliko još stvari. Svima je jasno da je on implementiran krivo, čisto da bi se stvorio dojam da se nešto radi, a zapravo se ne rješava glavni problem. Glavno pitanje je postalo da li se otpad skuplja u plave vrećice. I sad imate s druge strane kućanstva, privatna kućanstva koja jednostavno odlažu otpad u plave vrećice u strahu od kazni. S druge strane, u zgradama, ako pogledate u same kontejnere, nećete naći 20% plavih vrećica. No pravo pitanje, kad je otpad u pitanju, je da li je početo rješavanje, kako treba početi rješavati pitanje otpada u gradu Zagrebu. Dakle, je li izgrađena ili se počela raditi biokompostana zbog povećanog obujma biokomponente otpada? Ne, ni približno. Jesu li počeli pripremni radovi i je li u planu i raspisivanje tendera na izgradnji centra za gospodarenje otpadom koji treba uključiti i sortirnicu u Reznaku? Ne, ni približno. Je li sukladno predizbornim najavama gospodina Tomaševića, gradonačelnika grada Zagreba, Jakuševec pred zatvaranjem? Ne, upravo suprotno. U listopadu 2022. produžio je još za 4 godine uporabu Jakuševca i imenovao upravitelje, to su tvrtke His, Cijak, Tigra i Ecoflor Plus. Dakle, nedvojbeno je da će u sljedeće 4 godine se i dalje koristiti Jakuševac za deponiranje otpada. Još jedno pitanje, je li sukladno najavama, predizbornim obećanjima gospodina Tomaševića da će maknuti gospodina Pripuza i njegove povezane tvrtke iz grada Zagreba i oporabe otpada u gradu Zagrebu to napravljeno? Ne. Upravo suprotno, grad im je nedavno dao ugovor čak za 6,4 milijuna eura veći nego u vrijeme Milana Bandića. Dakle, cijela priča oko gospodarenja otpadom je obmana, je jedna velika laž koja, nažalost, svakim danom uzima maha. Vi sami znate da u noćnim smjenama čistoća i radnici čistoće su dobili upute od svojih nadređenih. To je javna tajna da jednostavno sve komponente otpada bacaju u isti kamion i sad kad je to snimljeno, troje radnika čistoće su dobila otkaz. Od strane direktora kojem građani grada Zagreba ovdje u gradu Zagrebu iz gradskog novca plaćaju privatni stan zato jer čovjek jednostavno živi na drugoj adresi, živi u Osijeku i povremeno boravi u Zagrebu. Temeljem toga, tek kad je shvatio što je napravio, da je pogriješio, da mu se to može vratiti kao bumerang u glavu, jednostavno povukao je tu odluku o otkazima triju radnika, ali čistoća je i ovu noć bila u štrajku. Radnici su i ovu noć jednostavno nisu izlazili na teren i skupljali otpad. A o tome kako to izgleda u gradu, možda najbolje govore, na primjer, ovakve slike ili slike kako izgleda danas Trešnjevački plac. Jednostavno, to je situacija sa otpadom u gradu Zagrebu gdje se otpad ne skuplja kako bi se trebao skupljati, odvozi su rijetki, stanje na ulicama je sve gore i ne želimo da Zagreb doživi napuljski scenarij, a s obzirom na pripremljenost nove gradske uprave na čelu s Tomaševićem oko provedbe ove odluke, definitivno nam to predstoji. Što reći i s druge strane i u ekipi koja, ako pogledate kako izgledaju spremnici, ovo su spremnici od neki dan iz poglavarstva grada Zagreba. Ovako izgleda odvojeno prikupljanje otpada u gradskom poglavarstvu. Dakle, riječ je o ljudima koji ne mogu riješiti pitanje otpada ni u vlastitoj zgradi, a kamoli na razini grada Zagreba. Toliko o tome. Tako da je, što se toga tiče, Klub socijaldemokrata i socijaldemokrati će nastaviti aktivno predlagati rješenja za bolji život građana u cijeloj Hrvatskoj, a onda i u gradu Zagrebu. I pozivamo, naravno, ministra Filipovića da razriješi ovo kolo nezakonitosti i vrati novac zgradama, odnosno stanarima koji su uložili već u boksove. I s druge strane, ovaj odgovor od strane Vlade Republike Hrvatske ćemo proslijediti i na sjednicu Gradske skupštine. Nadam se da će zastupnici u Gradskoj skupštini imati
odgovornosti da postupe prema zakonu.